Tak. Dobar dan, gospodine Maričić. Evo, da krenemo, evo, biti od najvažnijeg pitanja. Evo, na sjednici utorak donosi se, trebao bi se donijeti zagrebački proračun za 2017. Evo, što vi očekujete da će se dogoditi na sjednici? Imali smo one HDZ-ove najave da neće podržati proračun ili da će rušiti Bandića, ali evo, sad se to više baš ne čini da će tako se odigrati. Pa mislim da je ta izreka da će rušiti Bandića bila ponešto ishitrena, i kad su vidjeli prijedlog proračuna, onda mislim da su odlučili da na taj proračun iznesu svoje amandmane, da ga poboljšaju po onim stavkama po kojima oni misle da bi ga trebalo poboljšati. I ja vjerujem da su uspjeli do danas dati te amandmane. Zapravo, mislim da je rok bio petak, do 5 sati. I mislim da tokom vikenda su stručne službe koje obrađuju te amandmane dobili smo roku. Ja ne znam, tek ćemo sutra ujutro doznati da su prihvatili stručne službe i predložili gradonačelniku da prihvate, ali ja se nadam da će se prihvatiti ono što je u redu, da će biti većina toga što HDZ predlaže, i vjerujem da će HDZ glasati za proračun. A kako komentirate taj dio? Dakle, ide se tu, kako se to naziva, reformu mjesne samouprave, između ostalog, evo, sad se odjednom predlaže i to da se članovima i šefovima vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora povećaju te naknade. Evo, oporbeni zastupnici, oporbene stranke to su nazvali zapravo kupovinom ruku da bi HDZ podržao proračun, jer koliko znamo, HDZ ima puno svojih ljudi u mjesnim odborima, manje možda u gradskim četvrtima, ali upravo u mjesnim odborima. I evo, kažu da je to, dakle, kupovina ruku za proračun. Recimo da bi to moglo držati vodu u onom slučaju da nemamo izbore u svibnju sljedeće godine i da se ne zna koja će stranka onda imati većinu u tim mjesnim odborima. Međutim, prava istina i pravi razlozi zbog povećanja naknade osobama koje su izabrane u vijeća mjesnih odbora, u vijeća gradskih četvrti, pa i njihovi predsjednici, je to što se mijenja i statut u dijelu koji se odnosi na mjesnu samoupravu. Naime, tim statutom, odnosno tom izmjenom statuta, proširuju se nadležnosti i vijeća mjesnih odbora i vijeća gradskih četvrti. Oni više nisu samo predlagači nekih odluka koje bi trebali donijeti u okviru gradskih četvrti i u okviru mjesnih odbora, nego oni odlučuju. Dakle, imaju odgovornost za donošenje svojih odluka i za njezinu realizaciju. Smatramo da ljudima koji će sada imati puno složeniji posao, jer je zaista veća odgovornost dobiti odluku nego je samo predložiti, da bi trebalo povećati naknadu. Koliko se sjećam, te naknade izgledaju ovako. Predsjednik vijeća gradski četvrti, negdje oko 8000 naknadu, a članovi negdje oko 5000 i tako redom sve do članova mjesnih odbora. To povećanja jesu znatna, ali su znatne i odgovornosti koje se sada spustaju i u mjesni odbor i u vijeća gradskih četvrti. Na taj način se osnažuje mjesna samouprava. Grad Zagreb je složeni grad u odnosu na broj stanovnika. To je negdje, recimo, između petine i četvrtine stanovnika Republike Hrvatske. Sva gradska vijeća, gradske četvrti, odnosno vijeća gradske četvrti, su veći gradovi i imaju veći broj stanovnika nego u većini gradova u Republici Hrvatske. Upravljati takvim sistemom znači imati zaista veću odgovornost. To su pravi razlozi zbog kojih je došlo do prijedloga za povećanje A recite, evo, kako, što mislite, kako će se ta odluka, kada stupi na snagu, dakle, ne samo o povećanju
naknada, nego općenito to što se daju, ajmo reći, veće ovlasti gradskim četvrtima, mjesnim odborima. Evo, što će to značiti za sam grad, za same pojedine njegove dijelove? Dakle, da li će se brže uređivati, bolje uređivati, ili će se uređivati baš ono što treba, ne ono za što se ima novaca ili... Da, postavili ste u pitanju zaista ključne riječi. Rješavat će se brže, jer sada će oni koji su prije davali prijedloge odlučivati. To je brže, kvalitetnije. Odlučivat će se taman ondje gdje je problem nastao. Kvalitetnije također. Prema tome, čini mi se da na taj način mjesna samouprava počima zapravo onaj svoj pravi samoupravni život u skladu sa svim onim evropskim postignućima u odnosu na lokalnu i mjesnu samoupravu. Grad Zagreb je zaista veliki grad i jedinica je lokalne i regionalne samouprave. Znači, trebalo je odlučivanje ljudi koji žive sa problemima, koji osjećaju te probleme, zaista spustiti. I mislim da se s ovim veliki napredak u tom smislu napravio. A recite prvo, zašto se toliko čekalo s tim? Evo, gradonačelnik Bandić na čelu Zagreba je već punih 16 godina, evo, zašto nismo prije dobili to? Da, teško je odgovoriti na pitanje zašto ne prije, ali znate, sve ima neki svoj tok razvoja. Nemojmo zaboraviti da je upravo gospodin Bandić, kada je došao prvi put, čini se, na mjesto izabrana na funkciju gradonačelnika, počeo rješavati mjesnu samoupravu. Nije lako odjedanput donijeti sve odluke i sagledati sve ono što se može dogoditi u budućnosti. Mislim da je moglo brže, ali mislim da je sada pravo vrijeme i ništa se nije zakasnilo ako se tiče. Evo, sad jedno onako više općenito pitanje za kraj. Evo, godina nam se bliži kraju, evo, kako vi gledate na godinu uskoro na izmaku, evo, dosta toga se u gradu događalo, spremaju nam se lokalni izbori, evo, kako vi gledate na godinu iza nas i što očekujete od nadolazeće? Pa, ova godina je bila, rekao bih, prošlična što se tiče svega onoga što se događalo u gradu Zagrebu. Naime, proračun je donesen, ako se sjećate, prije godinu dana. Mislim da se u skladu s tim proračunom i izvršilo sve ono što je trebalo biti izvršeno. Ne vidim da je neki projekt potpuno zaostao, ali se u ovoj godini dosta toga pokazalo da je na rubu onoga što se zove kampanja. To je isto tako uobičajeno. Svi političari svaki put kad javno nastupaju zapravo su u kampanji. Naravno da ta kampanja mora biti i u razmjeru sa potrebama stanovništva. I ja mislim da u tom pogledu sve stranke u Skupštini grada Zagreba djelovala na dobar način. Mi imamo primjera da su zaista bili uz prijedloge i SDP, i da su prijedloga bili u HDZ, znači da su se gradski zastupnici ponašali racionalno i pametno prema prijedlogu. Evo, još jedno pitanje, zapravo izbori nam se bliže, 5-6 mjeseci ostalo do dakle lokalnih izbora, gradonačelnik aktualni još nije rekao, u biti čak i je jednom rekao da će se kandidirati, naravno to se i očekuje. Imamo evo, ove dvije dame, Sandi Švaljek i Anku Mrak-Taritaš, koje već su zapravo u kampanju krenule, no dvije najveće stranke ili najjače stranke, kako god da o njima govorimo, HDZ i SDP još uvijek nemaju svoje istaknute kandidate, ne znamo tko će biti njihov kandidat, evo, što očekujete u tom pogledu, kako očekujete da će se aktualni gradonačelnik boriti sa damama, recimo? Što se tiče Milana Bandića, mi sada imamo stranku koja se momentalno zove stranka rada i solidarnosti. Mislim, ali to će se promijeniti, mislim, da se uskoro se promijeni. Znači, samo stranka rada i solidarnosti. Tako je. Možda će ostati još i ona njezin
znak BM365 koji znači rad u svih 365 dana u godini. I mislim da će stranka iznijeti svog kandidata za gradonačelnika, to će biti gospodin Vidim Bandić, ja to jako vjerujem. A što se tiče 51 kandidata za skupštinu grada, mislim da će naša stranka, stranka rada i solidarnosti, također imati svoje kandidate. Za sve ostalo, pretpostavljam da će u gradu Zagrebu imati kandidate i u gradskim partijima. Što se tiče ostalih stranaka, zaista mi je nepoznanica. Ja znam samo da su gospođa Švaljek se kandidirala, da već ima svoju kampanju i da se gospođa Taritaš također kandidirala. Ja im želim puno sreće, a vidit ćemo ko će pobijediti. Ja vjerujem da osnovu onoga što je do sad napravio gradonačelnik Zagreba, da će to ljudi u gradu Zagrebu prepoznati. Hvala vam. Hvala.